Dobro jutro, pozdrav iz Ubuda, zadnji puni dan u Ubudu, danas je 15.8. Idemo sada pogledati Goa Gadža, nalazi se 3 minute skuterom odavde, od našeg smještaja. Tu je pećina, slonova pećina sa kompleksom u džungli i ima i hram, prilaz hramu. Nakon toga ćemo još pogledati 2 do 3 vodopada u okolini Ubuda. Jučer smo vidjeli Leke Leke i Nung Nung vodopad. U svakom slučaju vrijedno pogledati, vrijedno se i ukupati u njima. Bilo je jako lijepa avantura i to je to. Sutra nam se put nastavlja prema Lomboku. Želimo još vidjeti taj otok. Sad za sad 3 dana su planirano u Lomboku. Krećemo sutra ujutro. Transfer iz hotela nam dolazi u 9:30 i brzi brod nam kreće u 2:30 sa Padang Baya do Bengsala na Lomboku. Evo, upravo smo kupili kartu za ulaz u Goa Gadža. Košta za strance 50.000 rupija po osobi, za domaće 30.000. Tu nam je dolje sada checking point za pregled karte. Sarong je također tu. I kao i svugdje, shopping štandovi. I tu se Sarong oblači. Sad ću ga ja još svoj obući. I onda se čujemo poslije kontrole ovdje. Dobro, ušli smo. Tu se vidi hram. Što se tiče Saronga, dobije se uključen u cijenu, tako da nemojte ih na štandovima kupovati ispred ulaza. Tako da tu možete uštedjeti već dosta novaca, između 50 do 100.000 košta Sarong. 50.000 ovako neki jeftiniji, 100.000 s malo kvalitetnim materijalom, ali nikad više od 100.000 po komadu. Meni su na primjer htjeli prodati Sarongi za 400.000 rupija, što je apsolutno pretjerana cijena. Da, ovo je hram pročišćenja, slično kao kod Pura Tirtha Lempul hrama. Može se umiti i kad se umijete kao to je već taj čin čišćenja. Evo, sad smo dobili još informaciju da je ovo hinduistički hram, naravno, ali ima u kompleksu ovom još i budistički hram dolje za meditaciju. To je to, ja sam sada pročišćen. Imamo i ribice tu. Dakle, hram je posvećen Bogu Ganeši, Bog slona. On je sin od Šive i Parvatija. Ima glavu slona. Priča je zanimljivo kako je dobio glavu slona. Ispričat ću je sada tokom ovog današnjeg posjeta. Tu nam je kip Ganeši. Jedan vrlo štovan bog u hinduizmu. Njemu se moli hinduisti kada im treba u životu sreća, neko uspješno poslovanje i tako dalje. Sin je boga Šive i Parvatija, a glavu je dobio tako što je Šiva neko duže vrijeme bio odsutan od doma i Parvati je vjerojatno iz dosade od prašine udahnula život i stvorila je sebi sina Ganešu, dakle. I kad se Šiva vratio sa svojeg putovanja, nije mu bilo jasno otkud sada neki drugi muškarac kod Parvatija u doma. I u toj svojoj ljutnji mu je odsekao glavu. I onda kad je Parvati to vidjela i skužila da je šta je Šiva napravio, objasnila je njemu da je to bio njegov sin, Ganeša, i Šiva je brže bolje našao prvu životinju
vani koja je bila u to vrijeme stvorena, a Bog Brahma je upravo prvu životinju stvorio slona. Dakle, Šiva je uzeo za slonovu glavu, stavio na tijelo Ganeše i tako je na kraju i Ganesha ostao sa slonovom glavom. A nas dva idemo sada još vidjeti u špilju, po čemu je Goa Gadža zapravo najpoznatija. Među ostalim, poznatiji po ovom dramu lingvističkom. Da, što se tiče špilje, ljepša je izvana nego iznutra, unutra ništa spektakularno. I to bi bilo od Goa Gadže. Sljedeći cilj je pogledati još koji vodopad i osvježiti se malo, dosta je danas vruće, isparina je. Tako da čujemo se s nekog od vodopada. Evo, stigli smo do Tegenunang vodopada. Mislim, nismo još stigli, imamo još silazak dolje. Idemo vidjeti. Bazen je isto napravljen. Također stepec, spuštanje. I u Japankama mogući. Također. Pošto je ovaj vodopad bliže gradu, ima upravo i više ljudi. Evo tu vidimo neke natuknice i upozorenja što se smije, što ne smije. Ali ovdje je dosta turistički sređeno. Imamo i bazen, neki klub. Evo, sve smo bliže Tegenunang vodopadu. Kupac se može također u njemu, ali ne skroz ispod njega, zbog toga što padaju razne dijelovi, uključujući drveća, kokosi, tako to, što bi vas moglo ozbiljno naštetiti. Opet preko bambusovih mostova. Izgleda se može i gore popet do vrha. Što ćemo i uraditi nas dvoje. Idemo vidjeti kakva je voda. Malo osvježavajući. Dobro, ulazimo u vodu. Ne možemo se do kraja približiti. Osjeti se i ovdje sila. Malo sam provukao vode.
bilo sada kupanje u Tegenungan vodopadu. Još smo uvijek tu, sad idemo penjati na vrh gore. Vjerojatno se može pokoja dobra slika napraviti i tu, pa ćemo vidjeti. Dosta je gužva, to mi se malo ne dopada kod ovog vodopada, zato što blizu grada, dostupan je vrlo brzo od centra Ubuda, tako da sukladno tom ima dosta ljudi. Ali je lijep vodopad, ne mogu reći da nije. Za 20.000 rupija po osobi, svakako vrijedno pogledati. Tu je ticket office, jedno malo neugodno iznenađenje, morali smo opet platiti kartu, 20.000 rupija po osobi, zbog penjanja na vrh vodopada. Je li vrijedno tome, vidjet ćemo. Meni je to osobno malo bez veze. Mogli su mi odmah naplatiti na početak za sve. Ali evo, ovdje je dosta manje ljudi uglavnom, što je okej. Da, ovo je ta rijeka koja stvara vodopad. Tu je početak Tegenungan vodopada. Mi smo se sada popili u stepenice. Navodno ima ovdje još jedan Bengsali vodopad koji je uključen u 20.000 rupija od malo prije. Nema očekivanja, tako da idemo se iznenaditi. A ovdje svakako dosta klubova ima oko ovog vodopada. Ovo je također još jedan Moji River Valley. Idemo vidjeti ovdje u stepenice. Dobro, neki drugi vodopad nismo vidjeli. Gore je bilo samo napušteni klubovi i na vrhu je ulica neka sa dnevnim prometom. Sad je li vrijedno ovih dodatnih 20.000 rupija? Meni ne. Tako da nemojte to raditi, dovoljno vam da samo ulaz platiti za kupanje ispod vodopada. Ovo ovamo gore nije vrijedno novac. Tu je početak vodopada i za ovaj vrh se mora platiti dodatnih 20.000 rupija. Nije neka cijena, to je nekih euro i 11-12 centi. Ali nema potrebe. Evo, ipak smo našli Bengsali vodopad, to je zapravo ime kluba sa bazenima. To je Tegenungan vodopad. Izgleda okej. Pa ćemo sada ovdje nešto popiti, malo se osvježiti, idemo dalje u potragu za sljedećim vodopadom. To je bilo to sa Tibumanan vodopada za danas. Sljedeći vodopad je pola sata udaljen odavde. Zove se Tibumana vodopad. Idemo još njega vidjeti. To nam je današnji još jedan cilj i sad je 2 sata točno. Dakle, imamo još nešto vremena do zalaska sunca. U svakom slučaju vrijedno pogledati Tibumana vodopad. Tijan je to najveći vodopad za sada. Najviše sviđao, meni baš i ne, po mom okusu, po mom ukusu, previše izgrađen, evo vidite sami, samo klubovi s lijeva i s desna, bili smo i mi čak u jednom klubu i ja nisam ljubitelj baš toga, ja više volim divljinu, tako da su meni Leke i Nung Dung vodopad dosta jučer bili puno bolji. Gore imamo još neki skywalk.
Da idemo lagano prema Tibuman vodopadu, to je vodopad broj 2 današnjih dana. Imali smo laganu okrjepu u restoranu, u Varungu. Ulaz je bio 20.000 rupija po osobi, a vodopad bi se trebalo naći za nekih 5 do 10 minuta pješice hoda. Tibumana Waterfall, to pratimo. Evo imamo također neki hinduistički hram. Evo spuštanje do Tibumana vodopada je također moguće u Japankama. Evo spuštamo se niz stepenice opet. Vidimo ispred rječicu, dakle daleko ne može biti ni vodopad. Dosta je vlažno. Spuštamo se nekih 5 minuta, ne bi trebalo još dugo trajati. Ima za svako malo table, tako da se ne može promašiti put do vodopada. Guide vam ne treba. Mislim, mi općenito već svugdje idemo sami, bez gajda, osim što smo se penjali na Mombatur, tu nam je trebao gajd. Ali vidimo dosta ljudi ovdje ide sa vozačima, može se vozač rentat koji vas vodi onda gdje god želite po Baliju za 30 € po danu. Sad ne znam je li to taj vodopad, ali ne vjerujem. A opet bambusov most. Jes neki vodopad, ali nije to taj koji tražimo jer Tibumana je za 50 metara odavde. Ovo je malo čudni bambusov most. Ajde ti ki. Je li strašno? Ljulja, evo. Bravo. Elegantno si prešla preko mosta. Ovdje se već čuje intenzivnije voda, tako da bi negdje bio tu vodopad, da već se lagano vidi. Tu smo. Da, vrijeme je za okupat se u njemu. Dobro, idemo probati ovdje vodu. Ok, duboko je već dosta. Hladno je. Aha. Ajde, još se može hodati do njega. Pećina.
već ne može stati. Idemo vidjeti dok njemu možemo prići. Predaleko je. Ne da mi više. Dobro. To je to. Moćan vodopad. Vrijeme nas je danas super poslužilo. To je to. Odlazimo sa Tibuman vodopada, idemo prema smještaju i to je to iz Ubuda. Sutra odlazimo dalje za Lombok. Pila nas naša čeka. Do smještaja imamo 23 minute. Tako da, pozdrav!